Pa ono što bih željela da kažem vezano za ovaj tekst zakona, istina je da ovaj tekst pripremljen još 2016. godine, malo je uz konsultacije korigovan, ali u suštini je ostao isti. Moje pitanje sada, kada je u pitanju predloženi tekst, je kako se parlament može ili smije upuštati u raspravu, u proceduru rasprave o tekstu predloženog zakona, ako paralelno s pitanjem naknade nezaposlenim porodiljama nije riješeno pitanje naknade zaposlenim porodiljama, istim ili drugim propisom. Kako se u tekstu ovog zakona mogu dati upute da će pitanje naknade zaposlenim porodiljama biti riješeno kroz sektor zdravstva, dakle putem Zavoda zdravstvenog osiguranja, a da nema potvrde da je to pitanje usaglašeno sa zavodom, odnosno sa sektorom zdravstva, kako rekao, a nije, i pretočeno u normu, i da ta norma kakva god daje ne prati prijedlog predmetnog zakona. Pitam se šta će proizvesti i kakve će posljedice nastupiti usvajanjem predloženog teksta ako isti ne prati, dakle, rješenje i za zaposlene porodilje. Nastaviti isplatu naknade zaposlenim porodiljama po predloženom tekstu zakona uz deklarativnu obavezu, kako sam već rekla, da će to pitanje preuzeti Zavod zdravstvenog osiguranja, a bez prethodno usaglašenih stavova o tome, bez roka u kojem će to biti učinjeno i odgovornosti ako to ne bude učinjeno, odnosno bez pravno utemeljene i osigurane garancije da će to biti učinjeno, u najmanju ruku je neozbiljno. Neozbiljno je i pravo na naknadu nezaposlenoj porodilji uslovljavati vlasništvom nad automobilom, kako je normirano u predloženom tekstu. Dakle, natalitet nam je tako visok da s pravom tražimo te smiješne uvjete kao što je vlasništvo nad automobilom ne starijim od 7 godina. Dakle, ako stvarno želimo voditi pronatalnu politiku, stvoriti preduslove za ostanak mladih u ovoj zemlji, mladih bračnih parova, generacija koje dolaze, onda bi valjda prvi korak trebao biti napravljen u propisima koji tretiraju oblast porodične zaštite. I druga stvar, o tome je donekle govorio i kolega Krešić, tiče se dječjeg dodatka i uvjeta za njegovo ostvarivanje. Naime, jedan od uvjeta za ostvarivanje prava na dječji dodatak je opet vlasništvo nad automobilom ne starijim od 7 godina starosti, što isto tako smatram apsolutno neprihvatljivim, tim prije što automobil više nije luksuz, nego potreba. Nadalje, dječji dodatak ne bi trebao imati samo socijalnu komponentu, već upravo pronatalnu, i trebalo bi ga ostvarivati svako dijete bezuvjetno. Ako već nema sredstava za svu djecu, onda zadržite u pravu djecu čiji roditelji ispunjavaju druge propisane uvjete u predloženom tekstu, isključujući automobil. Ostale stvari su manje više korektno normirane i ne bih ih dalje komentarisala. Toliko, zahvaljujem.